Najstariji mještani Kaluđerice sjećaju se da je u blizini današnjeg izletišta radila stupa za valjanje sukna sa imenom Beden. Stupe više nema, ali sjećanje na nju čuva sportsko-rekreativni centar Beden. Milan i Slobodan s porodicama vrijedno rade na finalizovanju svoje ideje. Čuvao sam ovdje stoku, naučio se plivat u ovom potoku. U to vrijeme nije bilo bazena? Nije bilo bazena, bio je bazen kod manastira i tu sam, ali kad sam se naučio u potok, onda sam išao u bazen kod manastira. Sad je napravljen bazen, imamo i to mi je drago meni kao starom čovjeku koji imam. 78. godina mi je nastala, ali drago mi je zbog ove djece, kad ih ugledam da se kupaju, to ja uživam. Ja sjetim se onoga svoga djetinjstva kad sam po potoku zagrađivao virove. Da se moramo kupati, učiti se plivat, mi i curice i svi. Možeš zamisliti koliki smo bili kad smo, da izvine, slušaoci i koji budu gledali, goli se kupali. Toliki smo bili, čuvaju stoku i kupali se i učili se plivat. Svi smo se naučili. Svi. Bez bazena, bez samo potoke zaustavljali kamenjem i tu. Evo, sad smo, danas mi je majstor dovukao mlin. Napravio mlin i to ćemo sada usposobiti, ako Bog da. Usposobit ćemo ga, neka u njemu melje kogod ima želju. Nikomu neće uzeti ni ušura, ni naplatiti. I nek radi ko će, nek melje kogod ima kukuruza, pšenice, ovo ono. Nek dođe, bit će mu dozvoljeno, nek on sebi samine sam, kako on želi. Ako bude znao, ako ne bude znao, neko će mu od ovih naših, koji mi se o tome brinemo. Kad se Srbi slože, sve se može. Proširujemo ovo ovde sa pečenjarom, sa ovim objektima, ovim, sa vodom, pitkom, voda za kupanje i renoviranje. Struju smo doveli prije mjesec dana, tako da što se tiče ovog mjesta ovde, mjesto Beden, tako smo mu dali ime, a i tako se zove od davnina, da smo uspjeli, struju smo doveli i narod dolazi sve više i više i posjećuju i svi su zadovoljni, zahvalni su za ovo što se radi. Mada i mi nešto od svojih sredstava, nešto i narod sa strane donacija nam daju, tako da uspijevamo. Evo, ove godine su najviše uradili što se tiče ovoga ovdje dijela. Zadovoljnih gostiju je sve više. Dolaze da uživaju u prelijepoj ozrenskoj prirodi, da roštiljaju i kupaju se. Pa mogu vam reći da je prekrasno. Svaka čast našim ljudima koji su ovako napravili. I ovdje mi je prelijepo, uživam u prirodi. Sad sam prvi put na ovom mjestu. Koliko ti se sve dopada i šta ti se najviše sviđa? Najviše se sviđa meni tu bazen. Hoćeš li svoje drugove, mame Nemce, pozvati da dođu na osam? Ja. Složni mještani Kaluđerice i dalje vrijedno rade. Žele da novo turističko odredište na Ozrenu dodatno oplemene i njegove ljepote besplatno ponude svima koji žele da dođu u Beden.